Rukometni klub Spačva Vinkovci 2018. godine započeo je sada već tradicionalni turnir pod nazivom Aurelija Cibalae za mlađe uzraste koji je prijašnjih godina okupljao i do 1000 sudionika. Turnir je nakon prošlogodišnje stanke zbog pandemije koronavirusa napokon održan u trajanju od 3 dana. Turnir Kolonija Aurelija 2021. godine, malo u kraćem obliku nego što je to bio kreće godina zbog naravno korone. Možemo biti jako zadovoljni sa odazivom, veliki broj djece i ove godine u 5 godišta. Na turniru se natjecalo u 5 kategorija, 2004. i 2005. godište, 2006. i 2007. godište, 2008. i 2009. godište, 2010. i 2011. godište, a poseban naglasak je stavljen na 2012. i mlađe godište, odnosno na mini rukomet. U mini rukometu je nastupilo 8 ekipa, oko 120 djece, znači igralo se samo u nedjelju i definitivno, znači pokazalo se da je definitivno pravi pogodak za ovaj mini rukomet i nadamo se da će i sljedećih godina biti i tako uspješno. U kategoriji mini rukomet sudjelovali su i dečki i cure zajedno, a naglasak tako je, kaže iz rukometnog kluba Spačve, samo na jednoj stvari. Godište 2012. i mlađi. Znači, cure i dečki nastupaju skupa, znači, pravila su malo drugačija i svakako, znači, mali suci gledaju taj kriterij da bude niži. Bitno je da se djeca zabava. Zbog pandemije koronavirusa, rukometni klubovi iz susjednih država nisu bili u mogućnosti nastupati na turniru kao prijašnjih godina. No osim slavonskih klubova koji su najviše predstavnika imali u mlađim godištima, za svaku pohvalu je da je turnir u starijim godištima privukao ekipe PPD Zagreba i rukometnog kluba Ribola iz Kaštela. Ekipe su Osijek, Valpovo, Vinkovci, Mikanovci, znači općenito ta neka naša slavonska regija. Najuspješniji klub na turniru bio je rukometni klub Ivan iz Mikanovaca, koji je osnovan tek prije nekoliko godina. Rukometni klub Ivan sudjelovao je u 4 kategorije i u sve 4 osvojio odličja. U finalu kategorije mini rukomet, rukometni klub Ivan savladavši rukometni klub Brod zauzeo je 1. mjesto, rukometni klub Brod 2., dok se domaćin Spačva našla na 3. mjestu. U kategoriji 2010-2011. godište rukometni klub iz Mikanovaca preko domaćina je došao do 1. mjesta, dok se rukometni klub Đakovo našlo na 3. mjestu. Kategorija 2008-2009. godišta također je bila uspješna za rukometni klub Ivan koji je sladao PPD Zagreb i također zauzeo 1. poziciju, dok su gosti iz Kaštela bili 3. Kategorija 2006-2007. godišta bila je najuspješnija za rukometni klub Ribola iz Kaštela koji je zauzeo 1. mjesto. Rukometni klub Osijek bio je 2., dok su se gosti iz Borova našli na 3. mjestu. U najstarijoj kategoriji turnira, odnosno 2004-2005. godište, rukometni klub iz Đakova zauzeo je 1. mjesto, rukometni klub Osijek 2., dok se najuspješniji klub turnira, rukometni klub Ivan, našao na 3. mjestu. Odazovemo se uvijek vrlo rado, ovaj puta smo došli sa 4 ekipe na turnir, evo sad smo igrali mini rukomet finale, finalna utakmica otišla na našu stranu. Mi imamo neke dečke koji treniraju već od malih nogu, treniraju već 4-5 godina taj rukomet. To je došlo do izražaja u finalnoj utakmici gdje smo pobijedili, dali smo priliku i maloj djeci koji su nam tek pridružila se. Da će se i narednih godina odazvati na ovaj turnir iz rukometnog kluba Ivan tvrde da nije upitno. Uvijek ćemo se odazvati na ovakve turnire jer ovi turniri služe da se djeca socijaliziraju, da djeca se uključe u sport i nadamo se da se vidimo i na godinu. Za uspješno provedeni turnir ove, svih prijašnjih, a nadaju se i budućih godina, organizatori turnira Rukometni klub Spačva posebno zahvaljuju roditeljima i upravi grada Vinkovaca, bez kojih, kako tvrde iz kluba, ne bi ovoga bilo. Svakako se želimo zahvaliti gospodinu gradonačelniku, gospodinu Bosančiću i gospodinu Županu na potpori pri organizaciji ovog turnira. Definitivno, bez grada i županije ovo ne bi bilo moguće i kao i našim roditeljima, svima jedno veliko hvala u ime moje i u ime kluba.